Smatrate li da treba mijenjati zakon kako bi se dodatno zaštitile osobe koje ukazuju na ovakve situacije? Ako je zakon mislite? Pa bilo koja vrsta zakona, bilo koji oblik, ne znam, treba li proširiti zakon o zviždačima. Smatrate li da treba zaštititi osobe koje ukazuju na ovakve nepravilnosti kada je u pitanju viši interes, a mislim da je zbrinjavanje bolesnika u hrvatskim bolnicama svima nam interes? Pa svakako je cilj zakona o prijaviteljima nepravilnosti, dakle takozvani zakon o zviždačima, je takav da zaštiti prijavitelja nepravilnosti. Jer to je smisao tog zakona, da on može zaštititi osobu koja ukazuje na nekakvu nepravilnost. I očekuje se da zakon ponudi sve mehanizme zaštite za tu osobu i kao takav zakon smo donijeli prvi put 2019. sad smo ga mijenjali prošle godine da još više zaštitimo takve osobe. Meni je teško u ovom trenutku govoriti što će državno odvjetništvo napraviti, o čemu se radi u ovom konkretnom slučaju, ali mogu ispred Ministarstva pravosuđa i uprave koje je pripremalo zakon o zviždačima reći da smo zapravo podigli tu visoku ljestvicu zaštite prijavitelja nepravilnosti. To je smisao tog zakona, da svatko je slobodan prijaviti određenu nepravilnost, jer je smisao toga da se nepravilnost ta ispravi. Tako da, evo, očekujem državno odvjetništvo da zapravo uzme i obzir i odredbe zakona o prijaviteljima nepravilnosti. Ali ako Ministarstvo zdravstva upozorava DORH-u na tu mogućnost, kakva se poruka šalje onima koji će sutra vidjeti takvu nepravilnost i uzeti mobitel i to fotografirati da bi to pokazali javnosti? Ali svakako kažem, mislim da tu svatko bi trebao biti zaštićeni kroz zakon o prijavi nepravilnosti, ali kažem, državno odvjetništvo tu da postoji. Hvala. Hvala.